Step up. Jedna noga nam je cijelo vrijeme gore, a druga noga radi dodir tla i šaljemo je gore u zrak. Druga vježba, bugarski čučanj. Prilikom izvedbe ove vježbe, ukoliko stavim prst na njezine kukove, prikliještila mi je prst. Ukoliko stavim prst ispod nadkoljenice, nije mi prikliještila prst. To je znak da dominantno rade mišići glutealne regije. Treća vježba, zakorak. Prilikom izvedbe ove vježbe, jedna noga ide iza druge noge. Naglasak na pretklon. Broj 4. Glute bridge. Da bi ova vježba bila što efikasnija, približite pete, podignite ih, razdvojite koljena i pazite na zaključavanje zdjelice. I na zadnjem mjestu, odnoženje u četveronoškoj poziciji. Prilikom izvođenja ove vježbe, čvrst trup dominantno nam radi gluteus medius.